Danas smo tu na treći godišnji konferencije naša projekata AI for Health CRO. Kad kažem naša projekata, to je malo kompleksno jer zapravo mi vodimo jednu konsorciju od 15 partnera gdje okupimo iz znanstvenih sektora, uključujući i naš institut i fakultetima. Uz toga imamo i tehnološkim kompanijama, imamo investicijskim fondovima, imamo iz javnih sustava i ministarstva i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje i zapravo cijeli palet ekosustava koji je potrebno da bi mogli smisleno izmisliti, razvijati novi alata koristeći umjetnu inteligenciju i zapravo ih pogoniti u sustavu zdravlja. Okupili smo se danas na trećoj godišnjoj konferenciji. Glavni dio ovog eventa je zatvaranje našeg natjecanja na temu adherencije u dijabetesu, gdje ćemo danas nakon 2 mjeseca vrlo marljivog rada naših 24 tima proglasiti pobjednike. Top 3 tima znaju da su tu, ne zna se još ko je osvojio prvo, drugo i treće mjesto. Napravili su fantastične prototipove, svaki je potpuno drugačiji. Jako puno su se trudili i ocjenjivali smo i kako dobro tehnički rade njihovo rješenje, koliko dobro biznis su posložili ideju za te priče, a ono najvažnije, medicinski eksperti, dijabetolozi su ocjenjivali koliko dobro to rješenje i ta umjetna inteligencija zaista može objasniti ono što se danas zna o dijabetesu i koliko će biti korisno u stvarnoj medicinskoj praksi. Izuzetno nam je zadovoljstvo što smo kao AstraZeneca suportirali i sudjelovali kao partneri u ovom AI natjecanju, baš zato jer naše vrijednosti su prilično slične. Temelje se na kolaboraciji, suradnji, partnerstvu, u inovacijama koje potpomažu zapravo ranom screeningu, dijagnostici, prepoznavanju najugroženijih grupa pacijenata i u konačnici njihovim boljim ishodima. Pa naučili smo da je interdisciplinarni tim jedna od najvažnijih stvari prilikom razvoja ovako kompleksnog rješenja koje zahtijeva i duboku tehničku i data science i medicinsku podlogu i bilo nam je odlično iskustvo, zaista zahvaljujemo još ovim putem organizatorima na svemu. Definitivno preporučujem da se prijave. Možda izgleda nemoguće, za prvu možda je problem prevelik, ali kad se to sve segmentira na manje komadiće problema, lako se sve to riješi i tim je odličan, podaci koji su nam pripremili su odlični, tako da je bilo baš užitak sudjelovati na jednom ovakvom hackathonu.